Hvala gospodinu Vukeliću, a sada pozivam profesora dr. Andriju Hebranga, izaslanika predsjednice Republike Hrvatske, gospođu Kolinde Grabar-Kitarović, da se obrati prisutnima. Draga braćo i sestre, dame i gospodo, poštovani oče biskupe, dragi svećenici, poštovani predstavnici naše bratske muslimanske zajednice, naših supatnika u povijesti, sve vas srdačno pozdravljam i čast mi je uputiti pozdrave pokroviteljice ove tužne svećanosti, predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Ujedno upućujem njezinu sućut svim obiteljima žrtava ovog zločina u Crnoj jami Jazovki, ali i svih komunističkih zločina kojih je, nažalost, Hrvatska puna. Mi danas ovdje stojimo nad kostima koje su pobacali najprije 43. To su bili razoružani vojnici. Svi razoružani vojnici su po svim i tada važećim konvencijama zaslužili prava zarobljenika. Pobili su ih mučki i bacili u jamu. Zločin na zločinima je počinjen nakon završetka Drugog svjetskog rata, kada su 45. punili jamu sa svim onima koji nisu istomišljenici tada dolazećeg komunističkog poretka. Hrvatska je, nažalost, puna Jazovke. Mi smo jedini narod koji gazi po kostima svojih mučenika, svojih predaka. Hrvatska ima danas 940 policijski utvrđenih lokaliteta, a sigurno je i koja stotina više, na kojima su skriveni grobovi i skrivena grobišta. Hrvatska ima grobove svojih ubijenih Hrvata i u Sloveniji, preko 600 lokaliteta. Nijedan narod nema toliko mučeničkih smrti u svojoj povijesti kao što to ima hrvatski narod. Svi zločini nakon Drugog svjetskog rata su mirnodopski zločini. I to je najveći mirnodopski zločin u Europi počinjen u njezinoj povijesti. I u čemu je problem? Pa problem je u našoj sramoti 70 godina nakon počinjenja tog krvavog mirnodopskog zločina. Mi danas nismo otkopali tijela tih mučenika niti u najmanjoj simboličnoj mjeri. Oni koji nam ne dozvoljavaju ta otkopavanja, to su štovatelji te zločinačke komunističke ideologije, to su njihovi slijednici koji ih štite, to su oni koji vode Hrvatsku samo zato da bi prikrili te zločine. Nikakvih drugih ideja oni s Hrvatskom nemaju. Što je posljedica toga? To je zločin nakon zločina. Posljedica toga je duboka podijeljenost u hrvatskom narodu. S jedne strane mi, koji smo rodbina i nasljednici i slijednici tih žrtava, s druge strane oni koji su slijednici i štovatelji ubojica. I taj duboki jaz dijeli hrvatski korpus i zbog toga Hrvatska tapka u mjestu, evo već ovih 25 godina. I zbog toga ne možemo naprijed, jer nema pomirbe bez istine. To je ono što nam poručuje Vijeće Europe u svojoj rezoluciji 1481. To je ono što nas uči i naša crkva i naša vjera. A istina leži pod zemljom. I dok ona leži pod zemljom, nema nam mira u našoj Hrvatskoj. I zato se moramo danas pitati, a tko su ti pobijeni? Kažu neki naši nedavni predsjednici, neki šefovi nekih lijevih stranaka, da su to bili krivci. Doduše, nije im suđeno. Ali oni su krivci. To kažu predsjednici koji su bili pravnici, zamislite. Zar je moguće to čuti danas u 21. stoljeću? Kako može biti krivac onaj kojem nije suđeno, koji nije imao pravo na obranu, koji nije imao pravo na žalbu, nego je mučki ubijen, vezan žicom, u potiljak metak ili još gore tupi predmet sjekira. Smatra se da je pobijeno tih godina preko 200.000 Hrvata. Grijeh je ove generacije što ih ostavlja pod zemljom na neobilježenim grobovima.
pravo je svakog čovjeka, svakog kršćanina, svakog vjernika, bilo koje vjere, da ima dostojanstven pokop, dostojan čovjeka. Mi moramo to ostvariti i pružiti ovim pokojnicima, jer oni nisu pokopani dostojanstveno, nego mučki i zločinački. I danas znamo tko je nalogodavac takvog zločina. 70 godina šutilo se i govorilo, ne zna se tko je zapovjednik zločina. Međutim, zna se. Imamo svjedoke, imamo knjige, imamo dokumente. Dozapovjednik OZNE, zločinačke organizacije koje su komunisti pred kraj rata organizirali samo zato da bi pobili svoje buduće protivnike, pukovnik te OZNE Jefto Šašić dao je svjedočenje zapisano u knjizi Pere Simića, srbijanskog književnika i povjesničara. Jefto Šašić svjedoči kako mu je zapovjed da pobije preko 200.000 razoružanih vojnika, civila, žene, djeca i svećenika kod Bajburga dao osobno jedan od 10 najvećih zločinaca svijeta, Josip Broz Tito. I to je danas činjenica koju imamo dokumentiranu. Ali naši komunisti ne vjeruju ni dokumentima. Oni i danas s takvim imenom kaljaju naše gradove, naše trgove. To je ono što ne smijemo dozvoliti. Iz jednog jedinog razloga, što je to uzrok naše duboke podjele zbog koje Hrvatska neće i ne može naprijed. Moram ovdje naglasiti još jednu činjenicu koju je naša predsjednica više puta zadnji put jučer naglasila. Danas je 22. lipanj i danas se obilježava taj antifašistički ustanak. Antifašizam i komunizam su dva potpuno suprotna pojma. Mi nemamo ništa protiv onih koji su se borili protiv nacističkog zla, dapače, mi smo osudili taj nacizam. Ali komunisti su počinili veće zločine od njih, a taj zločin mi još službeno nismo osudili. Još uvijek ga toleriramo i opravdavamo. Dok ne izjednačimo ta dva zla, dotle neće biti istine, a dok nema istine, neće biti niti pomirbe. Zar su mogli biti antifašisti oni koji su u Jazovku bacali te zarobljenike, te ljude lišene časti i dostojanstva samo zato jer misle drugačije? Jesu li to radili antifašisti? Pa ne mogu antifašisti upotrebljavati fašističke metode. To su bili komunisti. I zato danas ovoga mjesta uslišimo vapaje ovih kostiju koji su pod nama i koji su na tisuće mjesta diljem Hrvatske, Slovenije i drugih susjednih država. A vapaj kaže, otkopajte nas, pokopajte nas dostojanstveno, obilježite nam grob. Mi smo to pokušali do sada dva puta. 1992. na poticaj prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana osnovali smo saborsko povjerenstvo i počeli smo s otkopavanjima. Od cirka preko 200.000 pobijenih ekshumirali smo 1163 posmrtna ostatka. I tada je komunističko podzemlje tihim, finim metodama ugasilo, ubilo, eutanaziralo to saborsko povjerenstvo i ono je prestalo raditi. Tih 1163 posmrtna ostatka iskopana na Maclju je 12 godina ležalo u crnim vrećama na patologiji na Šalati. Koji narod dozvoljava da njegovi pokojnici leže u crnim vrećama, a da ih dostojanstvo ne pokopa? A i tada, 2005. godine, pokopali smo ih ne državnom inicijativom, nego inicijativom nekolicine entuzijasta i uz pomoć naše crkve. I tu smo pokazali da državna tijela ne prate bilo svog naroda jer ne vjeruju da su naši pokojnici nevini. A oni su nevini jer im nikad nije dokazana krivica. Ono što moramo reći, da smo čitav niz godina nakon toga pokušavali ponovo organizirati otkopavanje tih kostiju. Uspjeli smo tek 2010. godine. Osobno sam bio inicijator specijalnog zakona koji je donio Hrvatski sabor. Osnovan je ured koji će to raditi. Ured je radio manje od godinu dana. Ekshumirali smo tri jame na Gračanima povrh Zagreba. U tim jamama smo našli, nažalost, kosture maloljetnih osoba.
što je lako dokazati medicinski. I odmah nakon toga vlada Zorana Milanovića je zabranila rad uredu. Dva puta je dakle ubijen pokušaj. I s ovog mjesta apeliramo u ime svih tih kostiju, kostiju nevinih po kojima gazimo diljem naše Hrvatske. Apeliramo na našu vladu i sabor da se posebnim zakonom osnuje posebno tijelo, to ne može raditi jedno ministarstvo, da se posebno tijelo osnuje financirano iz državnog proračuna, koje će imati svoje dislocirane jedinice u svim županijama, jer otkopati 1000 grobova, to zahtijeva godine i godine. Zašto nam to do sad nisu dali? Otezali su jer su čekali da takozvani primarni svjedoci, oni koji su nazočili tim zločinima, pomru. No bez obzira na to i danas nije kasno. I mi ćemo kad tada to učiniti. Ali što će biti posljedica? Daljnji raskol u hrvatskom narodu, daljnje tapkanje Hrvatske u mjestu, daljnje želje da se istina dovede na vidjelo. I zato s ovoga mjesta poručujem u ime kostiju svih nepravedno i mučki ubijenih. Pokrenimo se kao narod, otkopajmo te grobove, ispišimo istinom stranice hrvatske povijesti, jer to je jedini uvjet da idemo dalje zajedno i pomirimo.